Dakle, što se tiče novog ministra obrane, vrlo je kratko vrijeme do izbora za neke konkretne promjene. Ono gdje bi sigurno bila dobra promjena je u smislu odnosa sa predsjednikom države. To je nešto što sam siguran da bi svi pozdravili kada bi se ti odnosi popravili. Dobro je što novi predloženi ministar ima bogat ratni put. Međutim, ono što želim istaknuti je da mi se čini da zapravo kod imenovanja ministra ipak presudila premijerova unutar stranačka križaljka. Vidjeli smo prije otprilike mjesec dana da je gospodin Anušić zapravo opleo po Frani Barbariću i zapravo smatram da na taj način Plenković jača svoju poziciju u vladi i u stranci kontra Frane Barbarića kojeg očito nije u stanju smijeniti. Što se tiče alkotesta, pa evo, ja se nadam da će tu stvarno sve institucije ažurno i brzo odraditi svoj posao kako treba, tako da se stvarno ne poljulja povjerenje javnosti u institucije više nego što već je.